Iza nas je europsko prvenstvo u rukometu koje ćemo, nažalost, osim po sportu, pamtiti i po primitivizmu dijela navijača u Srbiji. No ni paljenja automobila, sjekire i kamenovanja nisu zaustavili našu reprezentaciju da se vrati kući s još jednom medaljom. Beogradska bronca ukupno je naša 10. medalja s velikih natjecanja. Ponos nacije i izabranici Slavka Goluže noća su se vratili u Hrvatsku. I ovaj put Zagreb ih je dočekao kao junake. Poslije Srbije opet se dignuti, to samo mogu onaj, tamo piše na ovome transparentu heroji jedni. Eto, i nemojte nas više zvati kauboji nego heroji. A u gradu heroju, Vukovaru, danas su se simbolično odužili svojem heroju. Damir Bičanić u Srbiji je pokazao svoju ljudsku veličinu, iako su huligani i njegovoj majici demolirali automobil. To sve što se događalo u Novom Sadu, Mi je stvarno teško palo i žao mi je svih tih navijača što su došli nas bodriti, a na kraju su nastradali. I mislim da se to dogodilo sad i da se više nikad ne smije dogoditi. Dogoditi se ne smije, smatraju ovi navijači, ni da ljudi skupljenim ulaznicama i plaćenim prijevozom ne smiju na utakmicu, iako nisu napravili ni najmanji prekršaj. Mi smo ogorčeni što se tiče našeg rukometnog saveza. Mislimo da je napravljen veliki propust i velika nepravda. Napravilo se sve, izgleda sa obje strane da nas bude što manje. U svijetu sporta, tvrde neki, ne bi smjelo biti mjesta za ovakvu simboliku. Za analitičara Žarka Puhovskog to je samo još jedan primitivan oblik iskazivanja patriotizma. Tu se dakle radi o nekim novokomponiranim tradicijama koje se prihvaćaju kao da su navodno oduvijek postojale, što nije istina, i stvaraju jednu vrst naboja u Srbiji, vjerojatno dobrim dijelom i zbog izbora koji dolaze. S izborima ili bez njih, sportski svijet pamtit će jednu činjenicu. Hrvatska je i u Srbiji dokazala da je u samom vrhu svjetskog rukometa. Gdje god igrala, naša se reprezentacija kući uglavnom vraća s medaljama oko vrata, a to mnogi mogu samo sanjati. Tako nekako, u studiju Dnevnika izbornik Slavko Goluža, dobro večer, dobro nam došli. Dobro večer. Mi smo očito Hrvati navikli na zlato, neki kažu mogli smo uzeti zlato, mišljenja su podijeljena, a neki kažu dobro da smo osvojili broncu jer je u onoj atmosferi bilo nemoguće igrati iz prve ruke. Pa ja mislim da atmosfera je bila nešto, ja u svojoj karijeri nikad nisam imao takvu atmosferu, svi su bili protiv nas, mislim kad sam s ovim rekao to, onda sve znate što je. Je li riječ o pojedinačnim navijačkim skupinama ili je riječ o navijačima, ako ih tako možemo nazvati, iz cijele Srbije? Ma to su navijači iz cijele Srbije, jednostavno okrenuli se svi protiv nas. To se njima u očima vidjela jedna velika mržnja i ne znam kako da to nazvam još. Kako komentirate jučerašnji izlazak srbijanske reprezentacije sa šajkačama na glavi i još gore što je cijela dvorana pjevala pjesmu koja baš... I nije trebala biti pjevana u tom trenutku. Pa gledajte, to je njihov jedan neki folklor bio koji ja ne želim ulaziti. Mogu samo reći da se to kod nas negdje u Hrvatskoj dogodilo da bi cijeli svijet te slike obišle. Prema tome oni su to zataškali su i ono bacanje boce prema Baliću i meni. Kad je Šešum pogođen i na kraju je momak završio u bolnici na operaciji i tako dalje. Bilo je ponašanja, ali sportskog nimalo. Što reći, recimo da se to u Hrvatskoj dogodilo, imam osjećaj da bi odmah Svjetska i Europska federacija odreagirale, a ovdje čini mi se da je reakcija izostala. Ili sam možda u krivu, možda imate bolje informacije. Pa oni su to zataškali, međutim vidjet ćemo šta će se u buduće dogoditi, sigurno da neće ostati na ovome. Je li moguće da naš rukometni savez uloži nekakvu žalbu? Pa ne znam sad, ne bih ja želio se uplitati u to, moje da se brinem o rukometu, a sigurno da nam nije bilo ugodno. Ajmo mi na sport, dakle neki su tražili vaš odlazak, međutim Zoran Gobac je rekao da imate punu potporu Rukometnog saveza, čeka vas London, pomlađivanje reprezentacije koju ćete provesti do kraja, kako ste najavili? Pa vidjet ćemo, mi imamo jednu politiku u savezu gdje uvijek pomlađujemo reprezentaciju i vidjeli ste, mi smo napravili jednu grešku 96. godine nakon Atlante, To nismo učinili i od tada smo počeli to provoditi i jednostavno to se do sada nije osjetilo na našim rezultatima. Čekaju nas kvalifikacije, igra se u Zagrebačkoj areni, što očekujete? Pa mi smo domaćini, znači osim ove zlatne, brončane medalje zlatnog sjaja, da tako kažemo, mi smo izborili odlazak na svjetsko prvenstvo bez kvalifikacija direktno, znači te kvalifikacije bi bile u periodu kada su nama pripreme za olimpijske igre, znači
To smo ostvarili isto jedan cilj, onda ostvarili smo cilj da igramo kvalifikacije kod kuće. Igrat će se u Varaždinu, tri utakmice, Island, Kina i Maroko. Šta reći, igramo kod kuće i sve pobjede. I još pitanje za kraj. Zvali smo vas cijelo vrijeme kaubojima, međutim izjavili ste u prilogu koji smo vidjeli zovite nas heroji. Je li to sad novo ime kojima ćemo zvati naše? Pa treba cijela Hrvatska biti ponosna na ove dečke, a ovi dečki su to ono sve što su izdržali u Beogradu, u cijeloj Srbiji, znači pravi su heroji. Ja ću samo ponoviti ono što je Bičanić jučer ponovio zastavom na svojim leđima, pravo to bi Croatia, je li tako? Tako. Hvala vam lijepo na gostovanju.